Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Prvi put nakon 2012. i Davida Šajina u Osijek stiže olimpijska medalja. Kojeg sjaja znat ćemo u subotu, no već sada je jasno kako se radi o vjerojatno najvećem uspjehu osječkog sporta, ali i hrvatskog kada je tenis u pitanju. Naime, Dona Vekić prva je Hrvatica s teniskom olimpijskom medaljom, a ujedno je i prva finalistica u pojedinačnoj konkurenciji u obje kategorije. Nakon maratonskog trosatnog meča i kidanja živaca u četvrtfinalu protiv Ukrajinke Kostjuk, Dona je u polufinalu očitala pravu tenisku lekciju 67. Svete A ljestvice Slovakinji Ani Karolini Šmidlovoj. U finala je prošla za samo sat i 7 minuta sa 6-4 i 6-0, a tamo i u subotu iza podneva očekuje sedma igračica svijeta, kineskinja Qin Wen Zheng, koja je u polufinalu svladala prvu nositeljicu Igu Świątek. Sretno, Dona! Izvršni odbor Svjetske gimnastičke federacije potvrdio je da će Dobro World Cup Osijek biti kvalifikacijski turnir za olimpijske igre i svjetska prvenstva od 2025. do 2028. godine. Stao je tako Osječki kup uz bok svjetskim silama poput Njemačke, Egipta, Katra, Azerbajdžana i Turske, te dokazao da Osijek i Hrvatska definitivno pripadaju svjetskom vrhu u organizaciji velikih sportskih manifestacija. Osječki kup je inače jedan od najposjećenijih svjetskih kupova iz serije koji nisu bili kvalifikacijski. Uz to, osječki organizatori su poduplali nagradni fond te uveli nagrade za trenere. Sve to rezultiralo je da Svjetska federacija izabere upravo Osijek, što je ujedno i jamstvo da će u sljedećim godinama u grad na Dravi dolaziti svi najbolji gimnastičari svijeta. U Aljmašu je svetom misom i prigodnom izložbom obilježen dan sjećanja na poginule, progonstvo i povratak mještana u svoje domove. Prisjetilo se tako jednog od najtežih dana u istočnoj Slavoniji tijekom Domovinskog rata, 1. kolovoza 1991. kada su srbočetnici i vojnici JNA počinili masovna ubojstva u Dalju i protjerali Hrvate iz Erduta, Dalja i Aljmaša. Silovit napad krenuo je tog dana u ranim jutarnjim satima, a dok su hrvatski policajci i vojnici ginuli i branili lokalno stanovništvo, tisuće ljudi napuštalo je svoje domove. I tada se prema riječima mještana dogodilo čudo koje se može objasniti samo nadnaravnom silom. Aljmaška gospa zaustavila je tu silnu vojnu silu na domak Aljmaša, sve dok i posljednji mještanin nije otplovio šlepovima Dunavom i Dravom za Osijek. Slike majki s djecom, staraca i bolesnih koji se ukrcavaju na dravske šlepove u Aljmašu kako bi se izvukli iz vatrenog obruča, obišli su tada cijeli svijet. Intenzivni investicijski radovi u okviru projekta Osijek 4 odvijaju se prema planu. Završena je rekonstrukcija podzemnih instalacija na križanju Gundulićeve i Županijske, pa isto, kako je i najavljeno, pušteno u promet ovaj četvrtak. Radovi na prometnici u Gundulićevoj ulici, u dijelu od Stepinčeve do Radićeve, bit će završeni do 6. kolovoza, te će cesta na predmetnoj dionici funkcionirati kao slijepi krak do križanja s Radićevom ulicom. Slijedom toga, istoga dana, dakle utorak 6. kolovoza, kreće sljedeća faza radova. Ova faza predviđa potpuno zatvaranje za promet križanja Gundulićeve i Radićeve. Križanje će biti zatvoreno u 9 sati ujutro, a bit će omogućen prolaz samo žurnim i komunalnim službama. Završetak radova i otvaranje križanja predviđeno je za 20. kolovoza. Tijekom 2 tjedna radova promet će se odvijati obilaznim pravcima. Bez većih iznenađenja prošao je uzvratni susret 2. pretkola konferencijske lige između nogometaša Osijeka i Estonske Levadije. Nakon što su osječki nogometaši na domaćem terenu slavili s visokih 5-1, posao su uzvratu dovršili minimalnom pobjedom. Levadija je u prvom poluvremenu pokušavala napasti Osijek i postići pogodak kojim bi si vratila kakvu takvu nadu u prolazak. Stvorili su Estonci nekoliko poluprilika, no sve je ostalo na tome. Odličnu priliku u 55. minuti imao je Mjerez, no lopta odlazi pokraj gola. 8 minuta kasnije loptu u mrežu Estonaca ipak posprema Petar Pušić za 1-0 Osijeka, što je na kraju bio i konačan rezultat. U trećem pretkolu Osijek će igrati protiv azerbajdžanske Zire, koja je u drugom pretkolu svladala slovačku Dunajsku Stredu ukupnim rezultatom 6-1.
U subotu u većini zemlje djelomice sunčano, ali nestabilno. Uglavnom u prvom dijelu dana bit će mjestimične kiše i pljuskova s grmljavinom, koji tijekom noći i unutrašnjosti mogu biti izraženiji i obilniji. Popodne će biti stabilnije i sunčanije. U kopnenoj Hrvatskoj vjetar će biti slab, na istoku do umjeren, sjeverozapadni. Jutarnje temperature zraka unutrašnjosti od 15 do 20, a najviše dnevne između 26 i 31 Celzijev. Pratili ste vijesti, ostanite uz kolegicu Karmelu Bebek i njezin produženi vikend, a mi se ponovno vidimo u dnevniku od 18 sati.